gdje je čovjek na štakama, smo ga vodili na aerodromu, on bio onaj autić, po aerodromu se vozio, nije mogao hodat. Međutim, za 3 dana se okuplja reprezentacija i dođe na pripreme reprezentacije, gdje ga to sve boli, gdje on stišće zube, ali niko ne zna osim fizioterapeuta, a fizioterapeut ne smije nikom reći. Sad, kako je tu normalno neko da svoje tijelo, da razmišlja o svom tijelu, ne on, nego bilo ko, ili da ti piješ šaku tableta svaki dan da bi mogao odraditi trening ili utakmicu i kažeš to je normalno. Čovjek otišao na operaciju 2 mjeseca prije ili mjesec i pol dana prije početka priprema za olimpijske igre. Znači on je sve napravio da bi došao na početak priprema. Oporavak traje mjesec i pol dana, 2, pa onda lagano ulaziš u trening, ti dolaziš u full trening na pripreme reprezentacije za olimpijske igre. Znači, ko to može napraviti normalno?